the shelf where you always see those familiar packages of Jell-O. Right beside them, or very near them, you'll find another Jell-O product. Jell-O puddings in three grand flavors. Chocolate, vanilla, and butterscotch. You might try Jell-O butterscotch pudding. It's as smooth as cream and simply full of rich golden butterscotch flavor. A pudding that your whole family will want to enjoy again and again. So when you order Jell-O pudding too. They're just like grandma's, only more so. This is the National Broadcasting Company. Go ahead, Honolulu. Several planes have been shot down, and anti-aircraft gunnery is very heavy. All lines of communication seem to be down between the various army posts. Everyone here on the islands were taken by surprise by the attack. Yet it's difficult for some people to believe that no air raid on these beautiful islands has actually happened and that lives have been lost after the attack on Pearl osjetljiva stvar.
just sit down. Oh, try answer! Oh, try answer! Gosh, this a bit nice done! Swing your throat! Dobro! Je promis. Za to treba. Je, staru! Loše govorim. Sve gore i gore pričam i prikotim. Napokon, ukratko, jedno sa drugim, eto i cvjetne nedjelje, a on je uprskao rupice. Gadem se, to je zaista prelazi svaku granicu pristojnosti. U 6 dana, znate li to, Bog je stvorio svijet. Da, gospodine, upravo da, svijet. A vi niste u stanju da mi u 3 mjeseca načinite jedne prugaste kloče! Ali milorde! Milorde! Pogledajte vi ovaj svijet! Thank you.
pritiskajem, da oni trpe koliko takva bića uopće mogu trpjeti. Ali, znači li to da naše patnje jednako vrijede? Vjerujem. Ne. Sve je apsolutno. Čovječan je veći, to je puniji i prazniji. Kakvi snovi, kakvi snovi u muralu. Te šume! Ne. Dosta je. To trebam završiti. U ovom našem skloništu također. Ali ja oklijevam. Spremi sve što mi je potrebno, idem na spavanje. Pa tek sam te digao. Pa šta onda? Ne mogu te svakih 5 minuta stavljati na spavanje i ponovno dizati, imam i drugog. Držiš uza se.
nikog nema! Nogama? Loše. Ali ipak možeš hodati. Mogu. Onda se kreći. Gdje si? Tu sam. Vrati se. Gdje si? Tu sam. Ne ubiješ. Ne znam šifru kojom se otvara ormar s hranom. Ne znam šifru kojom se otvara ormar s hranom! Maja! Jaša! Maja! Jaša! Maja! Jaša! Nitko nije telefonirao!
Priroda nas je zaboravila. Nema više prirode. Ali mi dišemo. Ispadaju nam vlasi, zubi. Gubimo svježinu, gubimo ideale! Yeah.
Ariel, ti mene vidiš! Thank you.
uzet ću me. Na otoka! Otoka! Da sjedim malo suviše odostrag.
i obično. Pogledaj zemlju! Kopno! Pogledao sam. Daleko ozero! Pa ne treba mi daleko ozero. Ništa, sve je mrtvo. Sve je mortus! Jesi li sad sretan? Jesi li sad zadovoljan? Pogledaj! More! Pogledaj! Ocean! Svjetionik je pod vodom! Ma što tako je prije bio? A prije bio kom? Ma postoje! Postoje je bilo! A... galebovi? A kakvi su... kakvi su valovi? Oni... A sunce? Kako je sunce? Ništa. Pogledaj još jednom, ono bi baš sada moralo zaći. Sivo je. Sivo je. Sivo! Sve je sivo, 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 sivo je. Ne prekjavuj! Ne moj stvari, samo plašiš me! Ne prekjavuj! Ne moj stvari, samo plašiš me! Ne moj stvari, samo plašiš me! Ne prekjavuj! Ne moj stvari, samo plašiš me! Ne prekjavuj! Ne prekjavuj! Ne prekjavuj! Ne prekjavuj! Sve je sivo. Thank you.
ima još muha! Uhvati je za ime Božje! To bi mogao biti ponovni početak čovječanstva! Morske struje će nas odvesti na pučinu. Ja ću druge sisavce. Žara biti slijep. Kao ja. Sjetit ćeš negdje kao malen dio po noći ili izgubljen u preznini. Da, u tamu. Kao ja. Jednog ćeš dana reći sam sebi umoran sam. Sješću. I sješćeš. Zatim ćeš reći gladan sam. Ustat ću i pripremit ću sebi neko jelo. Ali nećeš ustati. I nećeš pripremiti jelo. Neko ćeš vrijeme gledati u zid, a onda ćeš reći sklopit ću oči, možda ću malo prodrijemati i bit će bolje. I zaklopit ćeš. Ali kada ih ponovno otvoriš, više neće biti zida. Kod tebe će biti beskonačnost praznine koju mi svi uskrsni mrtvaci svih vremena ne bi mogli ispuniti. Ti ćeš biti munjavi kao sitan kamenčić u stepi. Da. Jedno ćeš danas znati kako je to. Biće ti kao i meni. Samo što ti nećeš imati više nikoga uza se. Jer se nisi sažalio ni nad kim. Jer neće više biti nikoga nad kime bi se mogao sažaliti. Znači, vi svi želite da ja odem. Da kako? Pa dobro, da ja idem. Ne možeš nas ostaviti! Onda vas neću ostaviti. Je li moje pse to gotovo? Kao da me moli da pođemo u šetnju. Ili kao da me moli da mu dam kost. Ostavi ga. Ostavi ga, neka me i dalje moli. Ostavi ga.
Znam. I ti možeš poći sa mnom. Nećeš se sa mnom ni oprostiti! Mislim da neću. Gotovo je.